Ljudi, čestitajte mi, postao sam majka u igri Mother Simulator na Steamu za 2 eura dostupna u Early Accessu trenutno. Ovo su moje majčinske ruke, kao što vidite, ovo je moje malo dijete sa cenzuriranim penisom. I sad ćemo ispuniti svaku želju i malog što su ga dobro napravili. Mislim da želi Dudu mali, tako da stavit ću ga ovdje za sad. Malo sam te preagresivno ostavio, izvini stari. I sad moramo naći Dudu negdje jer vidite, to mu je na glavi. Tako da, Duda, Dudica. Nema Dude, nigdje. Možda u ladicama ovdje, to ne mogu otvoriti, a mogu otvoriti, ništa Dude. Knjiga neka, šta s knjigom mogu raditi, ne mogu ništa, mali još ne zna čitat, ima ovdje kuhinja, nema ništa. Eee, Duda, vidi Dudu, može, daj Dudu malome, mali, izvoli Dudu. Evo ti, ej! Ko te tako uče da se ponašaš pred ljudima, ljudi nas gledaju, čovječe. Inače, cijela ova igra je organizirana kao nekakav TV show. Evo ti Duda, zašto bacaš Dudu uporno? Dobro, sad je bilo na podu, možda bi je trebalo oprati. Uglavnom, ovo je sve nekakav TV show u kojem se vi natječete koja je najbolja majka. A vi stvarno mogu ovo oprati. Pa vidi kako se pere, bila je blatna. A dobro, sad ćemo valjda biti draga. Čekaj, nisam vodu zatvorio, nećemo biti neekonomični. Jedna majka mora raditi 100 stvari od jedan put. Hej! Ovo je zapravo to, uspio sam riješiti level, inače igra je tako organizirana da rješavate level za levelom i znam da djeluje glupo i zato je i igram jer jedna od tih blesavih, onako nonšalantnih igara na Steamu, pa idemo se malo zezat s time, ali zapravo bi mogla biti dosta zanimljiva jer vi imate ono stvarne izazove ovdje i nekakve rekorde i tako dalje, vidiš neki lik, ja sam 8000, je neki lik Spyroš gore na vrhu. Ne mogu ni vidjeti ko je na vrhu, čovječe. Mogu pokazati to prvih 50, ali on je prvi sa 2.06, kao imaš vrijeme, imaš izazove, moraš sve to znat riješit i tako dalje. To je bio prvi challenge, sad idemo na Gift from the Baby. Okej, it seems your robot kid, inače dijete kao u ovoj igri nije stvarno nego kao neko robotsko dijete, jer je to sve neki TV show koji gledaju ljudi i gdje se majke natječu koja je najbolja majka nekakvom robotskom djetetu. Okej, neću ovo ni čitat previše, skužit ćemo mi to, imam ja iskustvo sa bivanjem majkom, nemam zapravo. Da vidimo, želi pelenu novu. Pelenu već ima i to neko ono na ne znam, Power Ranger ili nešto. Aj mali, dođi vamo mali. Idemo ga sad staviti ovdje opet. Ovako, polako, samo polako. Vidiš da mu pelena smrdi. Sad treba skinut pelenu. I opet mu je cenzurio na penis, svaka čast. To ćemo baciti ovdje, ali vidi ovo. Oooo! Ne mogu vjerovati da se to nekakav zvuk zapravo čuo. Aha, možda bi ga trebao staviti ovdje da mi imam pelenu. I ovdje su friške pelene, okej. I ovdje je puder, mora staviti puder. Imaš ovdje upute na zidu. Kao stavi puder na guzicu. Okej. Ajde mali, dođi vamo stari. Stavit ćemo te ovdje onda. Ovako nekako. -10, zašto? Šta sam ga stavio na puder, to možda nisam trebao napraviti. I trebam ga okrenuti. Kako da te okrenem? Okej, ovo je sve. What? Good luck next time. Kako sam to trebao brže napraviti? Znači imam vrijeme, imam minutu da to odradim, a ne znam ni kako točno stvari funkcioniraju. Okej, brzo sad mali, idemo ovdje, stanite ovdje, pao si mi u ladicu mali, pao si mi u ladicu, izvini, molite. Ovo je mali, neće dugo preživjeti uz mene. Okej, moramo skinut prvo ovo, onda ovu pelenu staj. Tako da stavi ovo, baci unutra, to je palo na pod, nema veze što je palo na pod. Sad, evo ti nova pelena. Nisam stavio puder, nema veze, skini pelenu, stavi ovdje, uzmi puder stavim. Evo ti, ovako, znam da nije tamo gdje treba biti, ali dobro je to mali, evo vidiš, evo dobio si svoje, sad, daj, ajde, kako brzo vrijeme prođe, ovaj put ću to uspjet. Idemo to riješiti, 3, 2, 1, okej, možda odmah mogu skinu pelonu, ovako, baci tu u smeće, bam, full, on nema veze, mali dođi vamo, stavim te na ovo tu, uvijek dobijem -10, to ne znam još riješiti, kako ću riješiti to, ovako ću te malo sad pošpricat. Posvuda, to vjerojatno nije dobro. Okej, stavi drugu pelenu. Ovo baci na pod, druga pelena. Bam, +10, mali sretan. Uspio sam ga riješit. Ovo nije bilo baš najbolje, ali ej, da vidimo kakav sam u globalnom stanju stvari. 1927. Ovo sam puno bolje riješio, nisam 8000. Okej, idemo na treći level. Dinner served. Your wonderful robot boy is hungry. Okej, morat ćemo dati neku hranu, čini se, u trećem levelu. Igre Mother Simulator. Inače, 2 eura ova igra košta na Early Accessu i kažu ljudi da je dobra, znaš, koliko god je blesava, da je i okej. Trebamo dati bocu. Boce ovdje nema nigdje, bit će ovdje negdje, a? Da, prljava je. Znači, to sve treba oprat. Pali vodu. Pali toplu vodu. I ovo je topla voda. Ne mogu pali toplu vodu, nema veze.
ovo tu ćemo sad sve oprati ovako, dobro, oprano, fora, dobro, stavi to tu, pokupi ovo drugo, ne, ne, palo je na pod, sad će biti prljavo opet. Imam koliko, imam 2 minute, o, imam vremena za ovo, sve će biti u redu, ok, ovo je oprano, dobro, ovdje je dudica, ovdje grijem vodu, a, to je topla, a ovo je opet prljavo, ne mogu vjerovati, ok, tamo nek ono curi, nek curi i sada ću staviti ovo ovdje. Ok, to sad puno, je, možda nije, je, puno je čini se, ok, to lagano odložite ovdje, ovo se opet uprljalo naravno jer je palo na pod, lagano očistit, ajde, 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 dobro, dobro, lagano staviti ovdje, to je to, je mu to sad prevruće i ovo nisam ugasio, kako ovo ugasim, a čekaj, moram prvo ovo odložit, skoro palo na samom rubu je. Ugasi ovo, moraš biti kao majka odgovoran za sve te stvari, ne želiš trošiti previše vode, ne želiš, znači ovo isto želiš ugasiti, igrate kažnjeva čovječe negativnim bodovima za takve stvari, doduše sad me baš nije kažnjavala. Što je mali? Što plačeš, ko je te razmazio ovo dijete ovako, ja sigurno nisam, no švjerovate, mali totalno razmažen, pali vodu opet, operi ovo, zašto si bacio, šta ti ne valja? Možda želi svoju dudu prije nego što ovo počne cuclat, ne kužim. Tu je nešto. Trebao sam pomiješat, vajda. Infant formula, trebao sam ovo staviti, čekaj malo, čekaj malo. A ne, to je sve palo na pod i stvarno ti padne na pod. Ovo je čak dobro napravljeno. Ok, skinem ovo, uzmem sad to, stavim sa strane. A, palo je na pod, nema veze. Ovo stavim unutra. Jel jesam? Šta je ovo? Da, mislim, sve mi je ispalo. Daj, ne mogu vjerovat, ej. Moram restartat ovo, moram ovo restartat, ovo ne vodi ničemu, idemo ponovo. Ok, sad, pokupimo ovo. Naciljam na bocu. Još jedan put. Je to dovoljno? Kad je dovoljno? Kad je dosta? Jel to uopće radi? Jel ja išta radim s ovim? Ajmo probat. Sad ćemo stavit, nećemo stavit čep još. A ne, čep past na pod, zašto padaš stalno na pod? Ne možeš vjerovati, jako osjetljiva igra. Znači ovdje ovo operem. Lagano tu stavim. Podignem ovo. Ne past na pod čep. Stavim ovdje. Nakon što upalim, i ovako. Je to sad popunjeno? Ne, nemoj past! Jeste vidjeli? Koje trikove ja izvodim? Ok, sad ja ne znam da je to samo voda ili unutra ikakva infant formula. A daj, palo je, ne možeš vjerovat kako ona napravi taj potez, idem restart opet. Ok, sad sam malo pametniji, sad radim na ovom kuhinskom bloku to. I ok, malo sam sa strane stavio, ali mislim da ovdje imam bolju šansu da mi ne padne na pod. I sad ćemo probati to odložiti ovdje ispod, vidjeti ako će to tako funkcionirati, jer tako na slici nekako izgleda da trebam staviti ispod. I točno pokraj toga, to nema smisla, ajmo probati to sad pokupiti, bolje staviti, pa ovako. To opet nije uspjelo, ajmo mi je pod starinski, ovako. To sve sad natočilo, to bi sad trebalo biti to. Stavi to polako ovdje, pazi da se nešto ne razbije, začepi tu bocu, pokupi tu bocu, sve tamo ostalo curit, ali mali je sretan, jel da? Je, sretan je mali, i bacio je bocu iz veliko i kralje. sad ćeš dudu, nismo gotovi, zato traje ovaj level tako dugo. Lik još hoće dudicu, evo ti dudica, sad ćemo ti upoperkat ovdje, izvolite gospodine mali, još plus 10. I to je to, gotov level. First feeding achievement unlocked. Da vidimo rekord malo, kakav sam. Dobro je, nije tako loše i dalje sam unutar prvih 2000, ajde. Hard moving, sljedeći level. Finally, you were discharged from the Robo Maternity Hospital. Now you have to look after not only your electronic baby, but also look after yourself. Oh, vidi kako se zaplet zahuktava. Ja sad moram paziti, ne samo za svoje malo dijete, nego i na sebe. Now you also need to eat. Ja moram jest da bi nastavio. Vidiš ti to kako interesantna igra postaje. Pa, ali stvarno vam govorim, nisam očekivao od igre koja se zove Mother Simulator i košta 2 euro na Steamu, da će biti imalo interesantna, ali ovo je čak okej. Ok, znači sve želje malog djeteta ja moram ispuniti, on sad trenutno hoće svoju dudicu, a ujedno imam gore hunger meter vlastiti gdje ja moram jest. Trebam naći tu ovaj dudu. Ovo je cijela kuća sade. Ok, duda je vjerojatno ovdje negdje, je i prljava je, kao i uvijek, sve su te dude uvijek prljave, ok, malo me moram dati dudu, a ujedno sam kritično gladan i neću uspjeti, di je mali ono, zaboravio sam di mi dijete, evo ga tu je, idemo pojest nešto brzo pojest nešto da ne umrem, pojest ću ovu hranu, njegovu ću pojest, neću to pojest, ovo ću pojest, evo ga, evo ga, dobro je,
Ali nisam ništa hangar pomogao, skoro ništa. Ok, poješim ovo još malo i malo ovoga da bude to zdravo i tako dalje, malo trešnje. Može, ja sam sebe najeo. Mali, šta tebi sad treba? Ti bi sad svoju bočicu. Dobro. Naćemo ti bočicu, bočica ti prljava, nego šta, okej, to ćemo počistit, kužim, sve u redu, mislim da nisam dobro počistio, sad jesam, stavi to tu, počisti ovo, okej, lagano ovdje stavite, okej, vidiš ove sve šalice kako su prljave, a nemoj mi padat na pod, mi nemoj padat, ali ove šalice isto, to vam je tako kad ste zaposlena majka, imate dijete malo, to, znaš, sve je prljavo okolo, ne stigneš, okej, to je dobro, ovo uzet, napuni to unutra, stavi toga unutra, to bi trebalo biti dobro sad, još malo, dobro je, lagano to odloži sa strane, uzmi ovaj gornji dio, dobro je, ništa ne smije pasti na pod, udarit po ovome, napunit. Okej, to je sad valjda dobro, stavit ćemo to ovdje, onda ćemo uzeti čepić, i onda ćemo začepit to, i pokupit to sve, ja sam jako gladan sad, umirit ću od gladi, ali mali je dobio svoju bočicu, jesi zadovoljan mali, mali, reci mi da si zadovoljan, umirit ću, dobro je, bravo mali, okej, idemo pojest nešto, ovaj komad kruha na primjer. Okej, to me nije najelo, malo ovih kolačića, malo pite, malo trešnjica još pokoja, malo si nabilda taj health gore, odnosno hunger, i dobar sam, okej, sad više do duše nemam hrane, a mali vjerojatno ima još jednu želju, vjerojatno hoće da mu pelenu promijenim, ne, nego želi Dudu koju sam ovdje ulovio krajičkom oka kad sam prošli put išao u prostoriju i sad znam gdje je Duda i to ćemo riješiti bez problema, malo ti očistim ovako, dobre, idemo mali, Dudica, izvolite, gospodine mali, lijepe pelene imate inače. Na Ironmana karikiram, nemam pojma šta je to, mislim, kako vama izgleda. A, sad bi da ti pelene promijenim. Evo pelena, baci ti u smeće, na primjer ovdje, to nije mjesto za pelene, nema veze, to baci ću na pod pelenu, nema veze, koliko briga. Ti bi novu pelenu sad sigurno, ali čekaj, moram te prvo napudrat, tako da pudrić, izvolite. To je dobro, ja mislim da je, okej. Na pod to se ostavlja, naravno, tako zaposlene majke rade, staviš novu pelenu, lik zadovoljan. I, opa, uspio završiti svoj prvi komplicirani level. Nadam se da ste ponosni na mene kao što sam ja ponosan sam na sebe. Evo, 435 i ispod 1000, čovječe, ja rasturam ovu igru, ja bi bio odlična majka, očito. Ajde vidimo sad ovaj peti level kako ide. Ima bacanja stvari u koševe. Ok, wow, how many nappies your robot kit has made dirty? Throw them out as quickly as possible to earn the maximum number of points. Ovo je čak fora, twist još jedan, nisam očekivao ovakav level. Morat ću bacat prljave pelene u koševe ove vani. Zamisli glupost. Ok, prljava pelena, jedan, dođi vamo. Čak je ušlo, nisam na taj cilju, ali nema veze, sad znam da ću pogoditi onaj drugi i tamo isto, ako to napravim isto, okej. Okay. Sad ovako isto nekako, opa, bez ovaj kosti, kako se ono kaže, ovaj sam fulo, to je bilo loše. Kupi to, ajde, imamo ovaj prvi pogoditi, daj, ajde, balaj na pod. Okej, okay. Moraš držati inače tipku da bi bacio. Čisto. Moraš držat i onda baca stvari i čak je dosta ovako očekivano i intuitivno taj sustav napravljen, tako da funkcionira točno kako bi trebalo funkcionirati. Do duše, ja nisam baš precizan, očito, znači ovako malo više. Aj tamo u srednji, aj u srednji. Dobro je. E, dečko, kako si ti meni? Nema proaktive nikakve, nema zahtjeve. Dobro je. 8 od 10 sam dao, znači moram dati 10, to do sad nisam iskužio. Hardcore fullo, imam 3 minute do duše, tako da stiću ovo sigurno. Da vidim mogu li one najviše pogoditi uopće, još više bi trebalo. Znači, ovako, iznad oblaka. A daj, kako se odbilo bez veze. Čekaj malo. Ovako, au, sad sam zapeo za prozor, to je bilo glupo. A provati onaj tamo, taj ni to mi ne ide, vidiš, ovi viši su već problem. Skoro. Ovo je bilo prekrasno, još samo jedan da pogodim i dobro je. Ovako nekako, ne, fulo, priznaću, baš je bilo glupo, to sam mogao bolje. Ajde. Daj, ajde, kako ovi srednje uopće pogoditi ikad? Jer ovo bi trebalo ući u srednji, na primjer. Al fiš, fulo sam, al odbilo se čudno, a nije to lopta, a to je pelena, a ne možeš to predvidit baš. A daj, ovo je katastrof, loš sam. A provat u ovoga jednostavno. Evo ga, to je to, 10-10 koševa, ja mislim da sam ja završio to. Svjetski basketball player achievement unlocked. Ej ljudi, ovo je Mother Simulator. Ako želite vidjeti više Mother Simulatora, podržite ovaj video s pokojim lajkićem i ja ću postati majka.
na primjer. Također, pretplati se na kanal za više glupih indie igara, ali i pametnih, visokobudžetnih AAA igara i pratite www.hcl.hr za sve vaše dnevne i tjedne i mjesečne gaming novosti, recenzije itd. Puno toga pišemo, tako da HCL.hr pratite. Hvala što ste gledali ovaj video, lajkajte, pretplatite se, vidimo se, doviđenja, moram malom promijeniti pelenu. A čao!